Na odluku visokog predstavnika koji kaže da je prema statutu grada Mostara izbor gradonačelnika tajan, stižu različite reakcije mostarskih stranaka i koalicija. Najveće kritike stižu iz koalicije za Mostar okupljenog oko SDA, koji kažu kako se visoki predstavnik svojim potezom stavlja na stranu HDZ-a i da, kako navode, na čelu grada opet bude Hrvat iz te stranke. Također iznose i primjedbe i na sami statut i poslovnik oko načina izbora gradonačelnika. Reagirali su i središnjice SDA, gdje navode da SDA ne može prihvatiti ovakvu odluku visokog predstavnika, jer prije 12 godina se dogodilo isto i ishod je poznat. Reakcije stižu iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. U toj stranci smatraju da se ovakvim potezima visokog predstavnika ponovno ulazi u pravni vakum i stvara konfuzija, te da odluku većine vijećnika da se ide u javno glasanje za gradonačelnika ne bi trebalo mijenjati. U BH bloku pak, koji su i tražili tumačenje OHR-a o izboru gradonačelnika javnim glasovanjem, pozdravljaju ovakvu odluku visokog predstavnika. Naime, njihova kandidatkinja za gradonačelnicu Irma Baralija, koja je ispala iz utrke nakon javnog glasovanja u petak, izjavila je kako je sretna zbog stava OHR-a i otvorene druge prilike ukoliko se ponovi izbor tajnim glasovanjem. U svakom slučaju, za sutra je najavljen nastavak sjednice gradskog vijeća, koja će sigurno biti zanimljiva i neizvjesna na koji način će reagirati vijećnici i hoće li prihvatiti odluku visokog predstavnika da se ide u izbor gradonačelnika tajnim glasovanjem. Podsjetimo, gradsko vijeće Mostara u petak je javno glasalo za gradonačelnika. Tada su u drugi krug prošla dva kandidata, Mario Kordić iz HDZ-a Bosne i Hercegovine te Zlatko Guzin iz koalicije za Mostar na čelu sa SDA. Studio.